nevezano za današnji dan na Saboru, počelo su privođenja Bad Boysa koji su pjevali ustaške pjesme na poslovnoj utakmici nogometne lige. Trebamo li očekivati da će sada policija biti agilnija oko takvih situacija? Ovakva reakcija je, sve dok nije bila ugrožena nogometna reprezentacija, do sad uglavnom izostala. Šta sad, znači sada kada policija djeluje, ni to nije dobro? Ne, ja mislim da je jako dobro, samo se pitam hoće li to biti sad novo neko pravilo, jer to sad ja mislim li tako snažne reakcije na takve izgrede na stadionu. Sad mi već vi i vaši kolega po peti put pitate istu stvar, pa ću ponovno odgovoriti. Kad se dogodilo u Osijeku, čvrsto sam jasno osudio nedopušteno i neprimjereno i štetno pjevanje ustaških pjesama na utakmici reprezentacije. Isto to kažem i za ovo što se dogodilo u Gorici, odnosno u Velikoj Gorici. Nisam bio niti na jednoj, niti na drugoj utakmici. Policija treba postupati svaki put u takvim situacijama. Oni koji to rade, a rade to što svjesno, namjerno, uz puno razumijevanje konsekvencije onoga što rade, štete prvo reprezentaciji u slučaju Osijek, drugo štete ovdje, ako ja dobro shvaćam, to su bili navijači Dinama, štete Dinamu, štete ugledu Hrvatske, štete našem društvu, ništa ne pomažu, vidite, tamo su pjevali pa smo nažalost izgubili od Turske, ovdje su pjevali pa pobjedila Gorica, dakle ta formula očito ne donosi nikakav sportski uspjeh. Znači, to je nešto što osuđujemo, što nije dobro, što je loše i što se ne treba i ne smije događati na hrvatskim stadionima, pogotovo ne 2023. Ljudi koji to rade, rade to svjesno i namjerno da bi napravili ovakve provokacije i nanijeli štetu. Dakle, ostali navijači, ostali građani Hrvatske su zgroženi tim. Zgroženi. Hoće li policija postupati tako ako se ponovo slična situacija? Pa ja nemam mehanizme da naređujem policiji, ali policija postupa i radi svoj posao i neka tako radi u budućnosti i onda će, ako se to ponovi jednom, dva, po, tri, po, pet, deset, sto, tisuću puta, pa onda će valjda nekom doći do pameti da to što radi nije pametno. Nema opravdanja za to, nema jednostavno opravdanja. Ne možemo, mi smo zemlja koja trenutno predsjeda IHRA-om, mi smo zemlja koja je imala prije tjedan dana ovdje izvršni odbor Svjetskog židovskog kongresa, najutjecajniji Židovi svijeta su se okupili u Hrvatskoj. Došli su ovdje na moj poziv nakon lanjskog susreta na margini Opće skupštine UN-a u New Yorku. Prema tome nema mjesta u hrvatskom društvu. Nema. Naučit će se svi. Ovo je danas bilo super, izvješće je odlično. Mi ćemo ga staviti naravno na web vlade, stavit ćemo ga na sve naše društvene mreže, na platforme. Lijepo ćemo one najbitnije dijelove i akcentirati, pa oni koji žele čuti, znati više što se sve radilo u zadnjih godinu dana i koji su izazovi pred Hrvatskom, što ćemo raditi u budućnosti, će to moći vidjeti.